U muzejsko-galerijskom prostoru Sveta srca sinoć je svečano otvorena zanimljiva izložba Talijanska znanstvena fantastika, očaravajuća avantura. Radi se o postavu muzeja fantastike i znanstvene fantastike iz Torina, koja govori o trenucima i glavnim protagonistima talijanske znanstvene fantastike u književnosti, kinematografiji, televiziji i stripu, od njenih početaka u kasnom 19. stoljeću sve do danas. Siamo qui appunto per raccontare quella che è una meravigliosa. Ovdje smo kako bi ispričali fenomenalnu avanturu talijanske znanstvene fantastike koja se rodila krajem 19. stoljeća i traje sve do danas. A mi smo željeli da se to otkrije jer tendencijalno se pojmom fantastike povezuje ideja angloameričkog žanra. Danas vidimo da se ponovno rađa interes prema svijetu inovacija, tehnologija, čuda, a to otvara svijet prema budućnosti, pa se vraćamo mašti zamišljanja te budućnosti. To je vratio interes za znanstvenu fantastiku, ali ovaj put ne samo one angloameričke, nego i drugih poput Kine, Indije, Italije, iako smo sretni što su tu sa nama prijatelji iz Hrvatske, a u Svetim srcima biti će sekcija posvećena hrvatskoj znanstvenoj fantastici. Di Pola, dedicata alla fantascienza croata. Meni osobno, kao jednom velikom ljubitelju znanstvene fantastike kod malena, čito i Siriuse i druge kratke i duže priče o znanstvenoj fantastici, koji je obožavao Sandokana, koji je imao na taj način, koji je gledao crtiće i gledao Mazinga Zetu i Goldrakea, ovo je zaista jedan strelovitiput u djetinjstvo i na neki način ponovo otkrivanje onog djeteta u sebi, i mislim da će zaista svi posjetitelji izložbe s ovog prostora mogu ponovo pronaći jedan taj kutak u sebi i da će zaista na jedan antropološki način se ponovo vratiti u djetinjstvo. Zanimljivo je to putovanje satkano od rijetkih književnih izdanja, originalnih djela ilustratora, filmskih i televizijskih audiovizualnih dokumenata, vintage materijala i predmeta koji pripovjedaju o dalekim svjetovima i identitetima, robotima, putovanjima kroz vrijeme, izvanzemaljcima i gradovima budućnosti, danas sve bližima. Izložba je realizirana uz podršku Generalnog konzulata Italije u Rijeci u suradnji sa Arheološkim muzejom Istre, Pulskom zajednicom Talijana i Talijanskom unijom. Pa sigurno je jedna jako zanimljiva izložba. Evo, ja se stvarno želim zahvaliti Generalnom konzulatu iz Rijeke i naravno svi predstavnicima muzeja iz Torine što su upriličili ovu izložbu. Je stvarno interesantna. Vraća me u djetinjstvo kada sam imao prilike gledati sve te crtiće, sve te emisije na televiziji. Mi svakako ćemo podržati dodatno tu izložbu, s time da ćemo organizirati put za naše djecu iz naše škole, iz stanske škole, da dođu posjetiti, jer mislimo da je ovo izrazito interesantna izložba, pogotovo za nekoga njihove dobi. Talijanska kultura iz jedne druge perspektive, koja će, mislim, Puležanima biti izuzetno zanimljiva. Ovdje zaista možemo vidjeti svašta, a malo starije generacije će se prisjetiti svojih omiljenih likova iz crtanih filmova, tako da zaista vrijedi pogledati. Izložba ostaje otvorena do 13. svibnja, a ulaz je slobodan. Više s izložbe donosimo u idućem izdanju Art Istre u utorak u 21 sat.